Hrvatskom Telekomu nabavite PlayStation 4 Pro po najboljoj cijeni. Ej ljudi, čao vam ga bao. Ćao vam ga bao. Da, to sam rekao. Testiram nove pozdrave za uvod videa. Uvijek kažem dobar vama dan, najčešće barem kažem dobar vama dan i sad sam mislio da malo to onako začinimo, da kažemo nešto kao ej čao, čao Bela, čao ragazza ili nešto, ne znam ništa znači ragazza, možda sam upravo rekao nešto prosto, to znači djevojka, to znači lijepa, ne znam, lijepa djevojka, ne znam. Uglavnom, čao vam ga bao, s time sam odlučio početi ovaj video što puno govori o ovom videu, no, budući da je ovaj četvrti video iz igre Maize. Jesam dobro izračunao, je ovo četvrti, ili je treći, to jest, ne može biti treći, može biti peti, samo dobro, nema veze. Uglavnom, vjerojatno je četvrti, nikad nisam brojao više od 3, kao ni Valve, oni čak ne znaju broja do 3 uopće, oni znaju samo do 2. Ej, ovo je najbolji uvod u bilo koji video ikada u planetu. Toliko nepromišljenih rečenica unutar jedne minute, ja mislim da niko nikad na YouTube-u nije rekao, možda je, nema veze. U svakom slučaju nalazimo se nazad u igri Maize, ovo je četvrta epizoda, ovo je naš mali medvjedić koji priča ruski, sad ćemo se sagnuti da ga bolje pogledamo, ima tu svoju robotsku ruku i sve je to super. No, mnogi od vas u komentarima su mi rekli da sam ovdje u prošloj epizodi zaboravio pokupiti nešto, piše ovako, a nondescript rock. I sad piše item edit u folio. Ljudi, to je očito nešto nebitno bilo. Baš sam se nadao da je možda nešto bitno za nastavak priče, ali to je bio bezopisni kamen. Ok, vidio. Kaže, a run of the mill rock with no defining features whatsoever to discern it from the billions of other rocks currently in existence. Its name is Mabel. Ok, ima ime, zove se Mabel. Super, šta kažeš ti stari o tome? Dobro, ok, čao ga tebi bao također. Uglavnom, idemo dalje istraživati Maize, idemo probati riješiti tu zagonetku, idemo vidjeti što ona gospođa kukuruz, ona vladarica kukuruza iz prijašnje epizode misli da bismo trebali napraviti. Problem je što nisam ovo igrao 2 dana i u međuvremenu sam zaboravio što bismo trebali napraviti, jer ona mi je rekla 2 stvari. Rekla mi je aktiviraj napajanje ili nešto tako i nešto rings, je nešto vezano za neke prstene bilo, šta je ono bilo? Not good, too many toys, children should play with rocks, you'll help them understand life. Kaže, djeca bi se trebala igrati s kamenjem da bolje razumiju život, svaka čast stari, ja se slažem da ti mogu high-five-at, bi te high-five-o sad, okej? Moj čovjek uglavnom, ili moj medvjedić. Uglavnom, što sad treba napraviti? U svakom slučaju nešto smo novo saznali, samo da vidimo što imamo u inventoriju. Sweaty headband, cheap jumpsuit. Ja možda će da moram nešto s time napraviti. Nisam li negdje vidio nekakvu postaju za takva odijela? Da, tamo sam upravo i pokupio to odijelo. Ali morat ću negdje možda otići sa tim odijelom. Možda da se vratimo sad ovdje. Vlady does not like it. Kaže, too many containers in here, Vlady does not like it. Tip govori o sebi u 3. licu, što je savršeno normalna stvar za radit. Na primjerice, ovo ne mogu aktivirati, naravno tu smo zapeli sad jer ne radi lift više, ovdje je... ne znam zašto sam vidio mišolovku ovdje na trenutak. Mozak nekad čudno kombinira ono što vidi u slike u mozgu. Počeo sam filozofirati, znači situacija nije dobra. Ok ljudi, nisam našao ništa istražujući sve moguće strane ovog svijeta. Proveo sam predugo vremena čisto gledajući uokolo što se događa, zajedno s ovim mojim prijateljem ovdje koji priča ruski i nema sjenu. Kako si to postigo stari, zašto nemaš sjenu? Uglavnom, hodali smo okolo, tražili rješenje i nekako sam svaki put prohujao ovako. Ovuda sam ovako prošao, bez da sam pogledao lijevo, tu su ogromna vrata i mogu proći dolje, piše Westhook checkpoint, vidiš ovo, piše tu, tu moram doći, sad se sjećam da je to nešto, da mi je neko baš spominjao Westhook checkpoint, kao sad možeš ići tamo. Uglavnom, tu sam trebao doći cijelo vrijeme. Ted, jel me pratiš, di si Ted? Ted? Ok, Ted je najsporiji ikad. No, ako vi požurite, onda će se on magično pojaviti negdje, odjedanput. Sad ćete vidjeti, on je tu negdje. Nije, okej, morate doći baš do nekog ono, onako baš do neke checkpoint točke i onda se on pojavi odjedanput. Uglavnom, što ovdje sad nam treba napraviti, kaže a broken security checkpoint. What? Why is that Vlady's job? What is Vlady supposed to do? Vlady, Stariji, ako možeš popraviti ovo, ću bio biti zahvalan. Imam ovaj English muffin ovdje koji nosim od početka igre, svjež je još uvijek. Daću ti ga ako popraviš. Okej. Ovdje vidim hologram novi. Znaš šta, imam sve ove stvari. Trebam jumpsuit staviti ovdje, a negdje imam ovaj coat rack. I ovo mi fali. Koji je ovo vrag? A čekaj, možda imam nešto. Je ovo English muffin? Zamisli da sad English muffin mogu iskoristiti. Ne, ovo znam da... to je to. Sketcher? Koji je ovo vrag uopće? To je Sketcher. Kako to nije Sketcher? Viš da je kocka stoji. Ima neke antene gore. Što misli da bi ovaj zadnji predmet mogao biti? Vlad, imaš ti kakvu ideju, a? Da nisi sad trepnuo, mislio bi da si mrtav, čovječe. Baš ti se ukočio. Uglavnom, ne znam što ću s tim. Tipkica? Initiate security check. Facial recognition security checkpoint. Ne mogu kliknut jer... Sad sam skužio. Znači morat ću nečiju sliku staviti ovdje. Jer ovo će ga... ovo će ga skenirat. Okej. Ovdje zapravo... Imam osjećaj da ja trebam staviti ovaj etchy sketch ili kako se već zove ovdje, ali prije toga moram nacrtat nešto na tom ekranu, poput slike nekoga ko bi tu mogao proći, a taj neko bi mogao biti Bob. Jel piše što na ovome? Piše Mitchell. Gdje da idemo? Idemo nazad, idemo tamo gdje smo našli to odijelo, taj jumpsuit. Možda se pokraj nalazi neka kaciga ili nešto od tog Mitchella. Evo ovdje smo to našli, pa možda nešto što nisam vidio prošli put, ali ljudi, mislim da sam sve što se da pokupiti na ovom levelu već pokupio. Tako da stvarno, ne vjerujem da će se išta ovdje dogoditi. Možda onaj English muffin, ma ne, ovaj English muffin je greška, ok, to sam sad uspostavio. Ponekad se dogodi to da u početku igre pronađete neki item i developeri zaborave da je moguće pronaći taj item i da ga nigdje nećete moći iskoristiti kasnije i onda vam ostane do kraja igre i mislim da je English muffin upravo to u slučaju ove igre i da ću ga imati do kraja igre i da mi nikad neće poslužiti ničemu jer ga nisam iskoristio negdje ranije u ovoj igri gdje se možda mogao iskoristiti. Dođe do tih situacija ponekad. Možda sam u krivu, možda ću naći neku svrhu tom English muffinu. Ovdje uglavnom nema ničega. 100% sam fulao opet nešto, ali nisam. Jel da nisam, a? Vidi ga, ukočio se opet. Uglavnom da, ovdje? Ne, to je nazad. To je put nazad. Idemo ovuda proći. Ovdje, ja mislim da sam sve istražio. Jednostavno, a čekaj malo, tu ima tih autoportreta njegovih. Why is this fair? Why is my face on that stupid horse? Aha, ovo je te, okej. Pa čekaj malo, što nisam naišao ja negdje na slike njihove. Mogu li kombinirat? Da, to bi imalo smisla da naiđem na neku njihovu sliku. Neki njihov portret. I znate gdje se taj njihov portret nalazi? Tamo kod ulaza u lift. Vratit ću se ja sad nazad, samo da provjerim ovdje sve. Ovdje je sve provjereno, sve u redu. Idemo nazad do lifta i tamo su oni njihovi portreti. Ako upotrijebimo ovaj etchy sketch kod tih portreta, možda će naš lik nacrtati nekakvu vrstu preslike, ok, krivi smjer, tih portreta njihovih i onda ćemo to staviti na onu lutku tamo i onda će to možda raditi. Nategnuta malo teorija, priznaću vam, ali vrijedi probat. Ovdje su ti portreti, ali ne mogu kliknuti na njih, naravno. Nisu klikabilni. Zašto? Ovo mogu. Oh! Used portrait as inspiration for the worst facial sketch in the world, completely awful, ja sam kralj. Ne mogu vjerovat da je ovo upalilo, Ne mogu vjerovat, stari, jesi ponosan na mene, ovo je founder, inače, naše kompanije koja je stvorila žive kukuruze. Čovjek sigurno ponosan svojim radom i životnim postignućem. Živi kukuruze nisu mala stvar. Tehnički svi kukuruzi su živi, ali ovi su samosvjesni. Tako da, bitna razlika. Sad ja moram ići ovdje pa dolje. Da, Teddy je naravno tu, jeste vidjeli? Kako je to creepy, Pojavi se odjedanput iza vas, a malo prije nije bio tamo. Uz to, riječ je o živom medvjediću, što je samo po sebi dosta uznemirujuće. Uglavnom, kliknut ćemo sad i vidite ovo. Evo, sam rekao, awful sketch in front of camera, sad idemo to, Teddy jesi tu da vidiš ovaj gloriosni moment kako ćemo sad riješiti cijeli problem. Naravno da radiš, šta ti? Ok, slažem se, bilo je dosta glupo, ali prošlo je. Naš fake Bob, koji je glavni šef ovdje, je uspio prevariti ovu kameru. Dobar security sistem imaju. I ogromne prekidače. Baš... Aha, je, ipak je prekidač. Htio sam reći da to nisu ni prekidači. Zašto je... Ajme, pazi ovaj fog of war, ono... Nema baš smisla reći da je to ovaj fog of war. Kaže, hey, look, you open the door. Haha, šaljiva igro. Gdje je moj medjedić? Stari, jel ti stvarno tako sporo sad šećeš? Kako me je prepo onaj moj fake Bob tamo? Mislio sam da je neko živ. Tip je zapeo, vidi jadnička je. Aj, jesi blesav, stari, ono, mislim. Da, dobro. Sad nema odgovora. Šta sad kad ja malo ovako... Da, kad ga ja malo ovako sprdam, onda nema odgovora. Vidi ovo, izlaz. Okej. Ovo je cijeli facility, nekakav cijeli... Vidi ovo, čovječe. Okej. Potpuno nova razina za istražiti. Ali potpuno nova, znači... Podzemlje nekako. Izgubit ću se ovdje, čovječe. Kako sam došao do ovuda uopće? Okej. Sjetit ću se kasnije. Idemo prvo ovo istražiti. Isti su prekidači, što mi neće olakšat snalaženje u ovom labirintu. I ovo izgleda isto kao ono predvorje od lifta. Što ovdje piše? A flyer for a local pool company. Da vidimo što piše. Kaže Paul's pool. Pest removal. Okay, the flyer for Paul's pool and pest removal advertises big savings for order within a 20-mile radius of the shop, along with the free. Okay, nema veze. Idemo ovdje. Tu ću ja vratit struju. Ovdje ćemo vraćat struju, kaže ovako, restart nuclear reactor. Ne mogu to napravit, naravno. Ali prvo moram naučit kako to radi. Maintenance guidelines. I sad ovo ćemo morat pročitat. This is quite possibly the worst written book of guidelines in the history of time. None of the guidelines make sense, and the instructional drawings all consist of a stick person running away from a large fire. Jako dobro, i piše ovdje da je to PTH edition. Ok, super, ovo mi je puno pomoglo, sad znam kako se to radi. I dalje ne mogu kliknuti ovdje. Ok, ali pročitao sam guidelines, stvarno jesam. Treba bi vjerojatno možda proučiti ovo, možda mi stvarno pomogne skužiti kako da se krećem kroz ovaj labirint, jer čini mi se da je sve namjerno dizajnirano kao nekakav labirint. Kaže ovako, moram učitati ove stvari što da vam kažem. Bob, I have made this map, so our staff can restart the bargain basement reactor you ordered without blowing us all to Kingdom Come. Do me a favor and don't come anywhere near it, moron. Ok, lijepo mi je rekao, sad će Bob reći, Ted, solved your maze. Took me a little while, but I got it in the end. Tako je, definitivno će se raditi o nekakvom laboratoriju koju će treba složiti. Bob, how are you this stupid? Did you get your doctorate out of a cereal box? Ok, znači ovo je definitivno nekakav... labirint koji treba riješiti, koji treba skužiti. Ajmo reći da mi ovdje počinjemo. Mislim, ajmo prvo istražiti van da vidimo je li to stvarno labirint ili šta. Lobby design brochure, opet nešto začitati malo. Company whose main goal is to fill... Ovo je samo, ja mislim, smiješno, mislim da nije od neke važnosti, pa nećemo sad čitati. Ajmo izaći van. Nećemo izaći van prije nego napravimo kavicu. Zašto sam ovo dodao u foliju sad? You took this not because you want to make coffee, but that you heard that coffee machines grant you one wish. Okay, ne. After much thought, you wished for coffee. It didn't come true. Još jedan od tih šaljivih elemenata u igri. Znam da sam poprilično ovako sarkastičan kad pričam o šaljivim elementima u igri, ali eto, nije mi uvijek baš smiješno. Bob, I noticed this flyer and assumed this was your work, so I will remind you, pools are not safe to hold chemical waste. Ok, tip je u nekom bazenu držao kemijski otpad. Ok, namo reći da je ovo početak tog labirinta, ono gdje je bio X, sad sjećam se duže krivulje nekakve, pa ajmo reći da možda ona vodi ovuda. Usto, ove možda šipke imaju nekakvu svrhu ovdje, jer jedna je plava, druga je crvena, ja kažem šipke, mislim cijevi. Vidi ih je, pričajući kukuruzi, što ima dečko? Dakle, vi samo tu stojite i mislite da je to savršeno normalno mjesto za stajati. Ok, nije baš, malo gledate u zid, ali nema veze, očito s njima nema interakcije nikakve. interesantno, ali u igri o samosvjesnom kukuruzu mislio sam da će biti više interakcije s kukuruzom, samosvjesne prirode. Ovdje ne mogu ništa, ne znam, door to hook room 4. Ja imam samo ovaj English muffin, tako da stvarno ne znam što napraviti, ali jednom ću vjerojatno htjeti ući u hook room 4. Dečke, hoćete vi English muffin? Možda imam taj English muffin još od početka igre, ono, ako kome treba, ignoriraju me kao da ne postojim. Ja sam isto jedan od vas, najvjerojatnije. I dalje nisam siguran jesam li ja zapravo hodajući, pričajući kukuruz u ovoj igri. Možda sam medvjedić poput onog naših prijatelja ovdje. Ne znam, jer nema ogledala nigdje, a nemam ruke, već predmeti koji držim u rukama, kojih nemam, samo lebde oko mene. Ovo je nešto novo, ovdje nisam bio. Ma jesam. Sam oduda došao. Čini mi se da sam oduda... Okej, ovo je čudno. Mislio sam da postoji samo jedna ovakva uzvisina. Očito postoje dvije. Ajmo ovuda gore, čisto da malo vidim jesam li oduda došao, jer više se ne sjećam. Sve dijelo je vrlo slično. Ne, ili da. O, ne, oduda nisam došao. Ovako dugo nisam išao 100%. Što ovdje piše? Submarine access. Vidi ovo, čovječe, tu mogu u podmornicu ući, onda ići plivat van, na primjer, i onda sam slobodan, mogu ići na more. Što ovdje piše? An item can be placed here. Je English muffin taj item? Naravno da nije. Ovdje mogu pokupiti nešto, ključ. Kad pokupiš ključ u igri, ma najsretnija si osoba na svijetu. Ključ uvijek dobro dođe. Uvijek su neka vrata zaključena. Tako ono popularan motiv u igrama, vrata i ključ, da to je nevjerojatno. Hoću ja sad pokupiti ovo sve. Da, ovo igru baš nije briga. Ovi developeri sve, znaš šta? Pazi ovo glupu ideju i onda povuče dim marihuani jer su svi bili napušeni 100%. Kažeš, stari, pazi ovo, stavit ćemo paletu. Stavit je nekako naslonjen na zid i tip ju može pokupiti, pazi. Pokupiti paletu. Okej, uglavnom. Ovo je opis, ovo je sve što dobijete nakon što doslovno pokupite paletu. Ona nestane iz fizičkog prostranstva ove virtualne igre i uđe vama u inventar. Ok, pokupio sam ju i piše ovo. You decided to pick up this because you liked the direction of the grain in the wood and that it gives you splinters while holding it from every conceivable angle. Evo, o tome vam pričam, ova igra, ludilo. Ok, što piše ovdje? Lock toolbox. Stupid American garbage. Što? Čekaj malo, sad smo zaključani, ne mogu izaći van, ti si samo rekao stupid American garbage na cijelu ovu situaciju. Ovo sve nema smisla, jako nema smisla, otključat ću ovo sa ključem. Unutra ću naći dvije stvari, box cutter, ok, i hammer, čekić, još jedna stvar koja je jako popularna u igrama, submarine assembly manual, ću stvarno morat se staviti sam svoju podmornicu. I to će biti jedini način da pobjegnem ili nešto tako. Ovdje mogu stisnuti nešto. Ovo izgleda baš kao... Da, ovo je namjerno tako. A ovo izgleda kao one stare arkadne mašine. Znate, imali ste ovaj joystick, ovu stvačicu ovdje i onda ove tipkice okolo. Da, danas se takve stvari koriste za profesionalne fighting turnire i kod entuzijasta koji vole igrat fighting igre. Ovdje mogu staviti nešto, ali tako nešto nemam. Box cutterom ću vjerojatno morati otvoriti neku kutiju. Ajmo pročitati poruke, što piše ovdje. Hiya Ted, just FYI, dok ja skužim šta ovdje piše, FYI, kao for your information. I brought the acetylene gas tank up to the farm for the annual staff barbecue. Completely corn free, of course. Hahaha, Bab je šaljivđija, naravno te ćemo sad reći. Bab, how many times have I told you that we can't have barbecue on the farm? Put it back, we're days behind schedule and stop joyriding with the tractor, dummy. A ovaj put me rekao dummy, što je onako lakša verzija uvrede. Skoro nije ni uvreda. Što je ovo? An improved design for a loading crane. Što piše ovdje? Created by Pete's general design is for a loading crane. Ok, malo sam gledao sliku i nećemo čitati do kraja. Loading crane je nešto ovo. Water, Vlady's favorite. Super ti je komentar, ono baš mi je drago da su developeri ubacili taj komentar. Kaže da je voda njemu omiljena. Ok, uglavnom morat ćemo ovim komandama, gotovo sam siguran, upravljati sa ovom mehaničkom rukom, dizalicom neke vrste. Što je ovo? Kako je ovo zvuk bio sad? Ne znam ako ste to ulovili, ali nema bio. Svaki put kad približim kursor ovome čuje se zvuk koji kona pjesma Freestyler, rock a microphone, tun tun, znate pjesmu. Slušajte ovo. To je početak te pjesme. Okej, pričam previše gluposti. Uglavnom, otvorit ćemo sa čekićem to, nećemo, to ne mogu napraviti. Možda English muffinom, a? Šta piše ovdje? Bob, for the last time, stop leaving your junk everywhere. I don't know why you even have a cello case. You don't even own a cello. Dami. Opet mu je rekao dami. A, slatko. Uglavnom, ah, strange sealed box. Open strange box. It's filled with Fabergé. Zašto? To su iznimno skupe stvari. Uglavnom, Fabergé, ili tako nekako se čita eggs, stavit ćemo sada ovdje, jer to je očito mjesto gdje to treba staviti. Placed priceless Fabergé egg on workbench. I što ćemo s tim? A, use item, ok, English muffin. E, sad ću razbiti to sa, a pa naravno. Sa čekićem razbio. For some reason piše. I unutra sam dobio priceless lockpick. Ovo je sigurno jedna onako ironična neka poruka. Ja sad možda mogu se vratiti nazad. Ironično u smislu kao htjeli su developeri pokazati kako neprocjenjivo jaje iznimne vrijednosti može biti u ovakvoj situaciji gdje si zaključan i umrijećeš realno od nikakve važnosti. I pogotovo jedan mali komad žice može biti važniji od neprocjenjivog nečega kada si u situaciji smrtne opasnosti. Evo, šta nisam je to dobro objasnio, naravno da nisam. U vodu ne mogu naravno ići, to sam već predvidio, ali evo sad postajem očajan jer ne znam što bi trebao napraviti. E, pa možda mogu sad otvoriti ovo sa ovim lockpickom. Pa da, naravno. Used most expensive lockpick in history to unlock cello case. Unutra se nalazi uranijum ili nešto. Vlady won't say this, but he probably could crawl through that vent and unlock the door. Pa stari, odi to napravi onda, Vlady, dođi. Prije svega ne znam što ću sa ovim uranijem ili što mi je ovo u ruci. Koji vent? On bi mogao proći kroz neki vent, vent. Vidio sam negdje vent i sam, čovječe. Al... a sad stvarno ne znam gdje je. Vent? Negdje ovdje je vent. Koji vent? I kako ću natjerat Vladija da je ode onuda? Ova muzika mi sad prepala. Muzika samo, eto, mijenja fokus i dinamiku. Vladi, daj ti odi taj vent, nađi sam. Što ja sad trebam tebe... koji vent? Ok, ako sam bio ovdje i dobio tu poruku, onda je tu valjda negdje vent, a? Vent? Kao nekakva rupa. E, vi ste to sad sigurno vidjeli i mislite da ste jako pametni i mislite ovaj Igor je budala svjetske klase, ali dok igraš i pričaš u isto vrijeme i razmišljaš o Vladiju i gledaš gdje je taj vent, ne možeš uvijek vidjeti isto što i vidite vi dok gledate taj video, pogotovo zato što je vas milijun. Dobro, nije baš, volio bi da vas je milijun, ima vas nekoliko stotina. I gledate svi u isto vrijeme i naravno da će neko od vas iz mase vidjeti nešto prije mene i onda ćete napisati komentar i onda će to neko lajkati i onda će biti čak dva čovjeka koji su vidjeli nešto što ja nisam. Wow! Ljudi, ovaj video se previše odužio i mislio sam ga završiti prije 2 minute već, ali sad sam htio pronaći taj prokleti ventilator. Nije ventilator, ali je ovo. Evo ga, tamo sam mislio zatvoriti video, ali... završiti video. Ali evo, pronašli smo što smo tražili, pa još ćemo pustiti da vidimo što se dogodi. Making Vlady crawl through dumb thing. What is Vlady supposed to do in here? Stupid. Streslo ga nešto. Stupid wires everywhere. Why is this stupid? Why is this stupid thing upside down? Makes no sense. How stupid are these idiots? Maybe a Vlady gets... Okej, baš spržilo ga. Pametan je Vlady, riješit ćemo problem. Sad će vrata biti od jedan put samo magično otvorena. Evo, jesam vam rekao, pa ja sam vidovita baba Zorka. Hey, idiot! Did that work? Stop being stupid and say something! Ja ti ništa ne govorim. Vlady done anyway. Tvoj moj luši drug, stupid idiot. Could get nowhere without Vlady. Vlady has to do everything. So, now what? Vladimire, idemo tamo. Kaže, Vlady did not like any part of that experience. Also, a new path has opened you, probably somewhere radioactive. Otkrit ćemo o čemu se tu radi u sljedećoj epizodi iz našeg malog serijala odigravanja igre Maize. Ok, sljedeća epizoda, otkrit ćemo gdje dalje treba ići. Hvala vam na gledanju ove. Bila je, ja mislim, dosta interesantna, čujte. Bilo je zbunjenih dijelova, bilo je čudnih dijelova, bilo je dosta čudnih komentara s moje strane isto. Ovaj Vladi isto nije nas štedio sa uvredama. Ja mislim da je bilo okej. Ako i vi mi tako mislite, onda, na primjer, udarite onaj lajkić. Također, preplatite nam se na kanal i udarite na ono malo zvonce, pokraj subscribe dugmića da dobivate notifikacije za sve naše videe i tako dalje. Nešto se čudno događa na YouTube-u ovih dana, pa moram vam odjedanput početi to govoriti, jer mnogi ljudi samo udare na subscribe, misle da su gotovi i onda odjedanput i dalje ne dobivaju notifikacije nikakve vrste o našim novim videima ili bilo kojim drugim videima na koje ste pretplaćeni, to jest drugih kanala na koje ste pretplaćeni. Uglavnom, kužite poantu, samo udarite na to zvonce sa strane da dobijete notifikaciju, bilo bi krasno i lijepo od vas. Hvala na gledanju, vidimo se u sljedećem videu, bit će ovih dana uskoro. Vidimo se.